Poštovani gledatelji, nalazimo se u Hrvatskom domu Hercega Stjepana Kosoće ovdje u Mostaru. U društvu smo mlade glazbenice iz Mostara, Anite Šunjić. Anita, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala što me pozvali. Razlog zbog kojeg smo te pozvali evo na jednu kavu ovdje u Kosoću jest tvoj spot, odnosno prvi spot za pjesmu Put bez laži. Riječ je o lirik spotu, znači nije klasični spot. Evo, reci nam prvo svoje dojmove. Jesi li sretna, zadovoljna, kako je sve prošlo? Mogu da vam kažem da je ovo sigurno najdraži trenutak u mojoj karijeri, uopće u mom životu, zato što je to najvažnija pjesma koju sam ikad pravila. Zbog teksta koji predstavlja ono što jesam, zbog teksta koji govori ono o karakteru koji ja jesam i način na koji volim, nebitno bilo šta u životu. I to je inače aranžman koji sam pokušala kući raditi u cijelosti i tako da sam prvi put bila 100% spremna za studio, sigurna kakav će to biti stil, kakva će biti pjesma i koji će emociju nositi. Botega mi je bila nekako i najvažnija i ono, mogu da kažem, pečat pjesme. A zašto lyrics video? Zato što sam, nedavno sam vidjela rad tog momka na Facebooku i željela sam da imam takvo nešto jer to je nešto što kod nas rijetko. A i željela sam imati jedan paketić pjesmu jer ova pjesma, kao što sam rekla, jako je važna emotivno i spot, klasični spot trebao da se nađe vrlo brzo. Imamo već scenariju neki koji je sprema Ilija Pujić. A ovu animaciju je radio mama koji zove Mirza i radi pod imenom Mirza Migado. I tako na Facebooku i glasi stranica i mi ćemo nastaviti naravno suradnju na nekoj drugoj pjesmi. Ali ovaj put predstavljam samo taj lyrics video jer sam nekako sam mislila da zaslužuje i ta animacija posebno predstavljanje. Nekako momak je shvatio šta pjesma predstavlja i zajedno sa tekstom čini jednu cjelinu. Evo, drago nam je čuti da si zadovoljna i čestitamo ti na tome. Put bez laži je pjesma koja je nastala 2015. godine. Naši gledatelji su je mogli čuti jednom prilikom u Dobar dan Hercegovinu, zapravo u akustičnoj verziji, je li tako? Evo, sad je ona potpuna. Vjerujem kako ti je posebno drago, jer evo, prošle su dvije godine i napokon da imamo i taj barem lyrics oblik videa. Da, to je neki moj prvi video inače u javnosti, jer je to sve bilo audio, a i drago mi je što sam tu pjesmu izabrala kao drugi single. Morala je biti nekako. I među prvima, čak sam ja željela da bude i prva, ali se među mnom desio taj prvi single prije nekih 3 mjeseca zbog ugovora, morala sam to ispuniti, tako da smo čekali, čekali smo ovu, da ovo izađe u javnost. Vi ste bo toga imali priliku čuti tu neku akustičnu verziju koja je bila, ja mislim, u 10. mjesecu prošle godine i tad smo i počeli raditi na ovoj pjesmi u ovom digitalnom ovom kao MP3 formatu. I zato se ovoliko i čekalo, ali mi je drago da jeste jer smo uradili još bolje nešto, baš nismo žurili zbog toga. Sustained.
malo više detalja o samom snimanju, o izradi videa. Jesi bila glavna šefica, jesi bila zahtjevna, kako su ostale kolege s kojima se surađivali reagirali? Jesi li im bila pomalo dosadna? Ja sam inače jako nenametljiva osoba i zbog toga sam i čekala ovoliko dugo da uopšte išta krenem. I kad se radilo ovaj audio dio posla, kad se radilo na samom aranžmanu pjesme, ja sam donijela taj neki kao demo aranžman i samo sam rekla da šta bi željela da ostane u pjesmi. I neke pjesme kao reference koje bi se koristile, koji stil muzike ja volim, ali sam ostavila producentu Gabrielu Prusini da uradi sve kako on želi, zato što je čovjek shvatio kakav stil ja muzike volim, šta je to, kako ja uopšte živim u ovom životu i dobi. I nekako tražila sam osobe koje znaju svoj posao. Ja ne znam da se bavim nekim stvarima i ne želim da šefujem tamo gdje nisam nekako ostvarena. Ako sam već nekome vjerovala, pustila sam da taj neko slijedi tu emociju. Bilo mi je drago što su i Mirza i Gabriel osjetili što ta pjesma predstavlja i imali su dokumenta da im se jako sviđa pjesma. Tako da su oni sami dali svoj pečat i zbog toga sam ih izabrala na kraju kraja. Malo prije si spomenula kako već imaš neki okvirni scenarij za klasični spot. Možeš nam otkriti neke detalje? Hoćeš raditi s tom istom ekipom? Za spot smo izabrali prilike i sličnu ekipu, ali ja sam željela da scenarij opiše Ilija, zato što je on, osim što je naš jako divan glumac i ostvaren kao scenarist i glumac, on je moj veliki prijatelj i momak koji je također kao i ova dvojica momaka jako osjećajan lik, i željela sam da ima i on svoj neki dio u ovome, jer ova pjesma baš jedan spoj emocija i ne može neka osoba koja funkcionira kao robot uopće raditi na ovakvoj pjesmi, bar je to bio neki moj stav. Imaš li dovoljno prostora za prezentaciju ovog novog lirik spota? Ja sam nekako uvijek imala taj prostor, ne samo, ne govorim sad to kao neki snob koji želi uspjeh, nego uvijek sam izlazila sa emocijama. I ljudi su to nekako prepoznali, a i medijima je to bilo interesantno da je to nešto kao novo, jer ja također i godinama obećavam neke stvari, obećavam taj album, pa onda nestanem, pa izađe single, pa opet. Tako da sam odlučila da ovaj put stvarno kažem da će izlaze samo singlovi. Ja tako želim u ovo vrijeme. Ne kažem da neće biti album, bit će, ali malo ću s tim da ipak sačekam. Uve slaži, samo kaži, znam da ovo sve važi. Dižem vas protiv zla, hoću da ostaneš tu. Osobno reći kako je ova godina jako uspješna za tebe, jer si dobila priliku prezentirati još jednu svoju pjesmu, i to na državnoj razini. Riječ je o pjesmi Korak naprijed. Da, napokon sam imala priliku da vidim te dvije riječi, kataloški broj ispred svog naziva pjesme, i to je stvarno nešto što sam čekala dugo godina, da napokon negdje mogu da napišem da sam autor. Jer nisam žela da sama sad izaljivam te stvari, da pišem, da sama sad dajem titule. A jako je teško bilo steći tu titulu ako nemaš platformu na kojoj ćeš to ostvariti. Tako da je meni to, taj singl u stvari bio neki početak izdavanja, i tad sam rekla sad moram nastaviti dalje. Tako ideš dalje, odnedavno si članica benda Katarza.
kako si se snašla? A, to je skroz drugi stil, to je nešto što ja nikad nisam ni slušala ni svirala, ali to se tako desilo slučajno jer sam došla u rock školu prije prilike godinu i pol i novi instrument, nova poznanstva, novi početci i bila mi interesantna u početku, međutim kasnije sam shvatila da je to tako složna ekipa i tako jedna lijepa situacija da ja uživam svirajući vrstu muzike koju nisam nikad prije slušala, kamoli svirala i jednostavno ne želim da prestanem. Ja sad dajem bukvalno svu svoju energiju u to, isto kao u svoje pjesme i nekako živim taj drugi pravac. Kako ide učenje sviranja, odnosno udaranja bubnjeva? Znam da si okušala i na tom području. A joj, meni nema tu neke granice. Sad sam na bubnjevima, pa onda kupila sam harmoniku, pa sam kupila neki DJ kontroler, sve me živo zanima. I u stvari, ne spadam to nekim rasipanjem na 100 strana, nego za mene je to sve muzika i ja ću to sve spojiti u jednu cjelinu jer mi je cilj da budem producent. Nekako mi je bilo glupo da se nazivam producentom, a da ne poznajem neki instrument. Posebno te instrumente koji su, možemo reći, osnova neke pjesme, bubnjevi, bas, koje nisam, mislim, prije toliko ni znala svirat, tako da danas mogu da kažem da idem u tom smjeru kako treba. Sa strpljenjem očekujemo sve tvoje buduće projekte, želimo ti svu sreću da napokon ostvariš svoj san. Hvala ti puno na ovom razgovoru i svako ti dobro buduće. Hvala puno na željama, hvala na ovom gostovanju, bilo mi je kada sam kući.